that in. Seal it. Jer se bojim da je ozljeda Čagarja koji je jučer povza dobio na treningu, zadnje minuti treninga ozbiljne ugljede, da je Bože da nije. Znači to je zadnje lože i tu ćemo biti morali opet promijeniti. Ama baš sve ono što smo radili ovaj tijek. Znači,